Vrijeme je korizme, vrijeme je koje na jedan poseban način poziva na intenzivniji duhovni život, na intenzivnije promišljanje o tajnama naše kršćanske vjere, a jednako tako i na odricanje, post, pokoru i dobra djela. Evo, kako vi kao svećenik proživljavate korizmu, koliko vrijeme korizme jednog svećenika izgrađuje? Kao i sve druge vjernike, prva molitva svake godine u korizmi je: Bože, daj da ove korizme napredujemo u spoznaju Isusa Krista. Nije rečeno da ga više upoznajemo, nego u spoznaju Isusa Krista, to su skroz različiti pojmovi, znači više uranjati Isusa u njegovu prisutnost, a to se ne postiže tek tako samo studijem u kršćanstvu, studijem u Isusu Kristu ili samo čitanjem Biblije, nego to podrazumijeva, evo, jedan svakidašnje uranjanje, kako već rekao, Kristovu prisutnost, druženje s njime od ujutro do navečer. A na to je pozvani svećenik i vjernik, svi. Zato i služe ove prakse korizmene, intenzivnije moliti, intenzivnije činiti dobra djela, intenzivnije razmišljati onima kojima je potrebna naša pomoć, to jest odricanje, jer odricanje samo po sebi nema smisla ako od njega nema neko koristi. Te korizmene prakse i ono drugo što crkva preporuča, to je vježbanje u nekim disciplinama, tamo kaže znat se odreći i sna i zabave i jela i pila i budnije paziti na osjetila i križni put, sve to treba voditi prema onoj, što sam malo prije rekli, u onoj molitvi koju crkva na početku korizme moli, daj da napredujemo u spoznaji Isusa Krista. To je dakle jednak poziv i svećeniku i svakom vjerniku. Uz redovita misna slavlja u korizmi su intenzivne i pučke pobožnosti. Jedna od karakteristika korizme je pobožnost križnog puta. Koliko je ta pobožnost dobro došla u vremenu korizme, koliko ona vjernika približuje, suobličuje sa Kristovom mukom? Mi ovdje imamo specifičnost jednu, zato što se u ovoj župi već evo 15 godina pripremaju odrasli muškarci i žene za sakramente inicijacije, to jest pripremaju se da uskrsnoj noći prime krst, krizmu i euharistiju, a i oni drugi koji su samo kršteni, a nisu primili druge sakramente, tako je to i ove godine, prema njima prilagođujemo i pobožnost križnog puta. Uljudno ih zamolim da je to sastavni dio priprave, najuže priprave, jer uskoro je i Uskrs. I oni zaista dolaze svi na taj križni put i mi imamo tematske križne pute, recimo prvi petak korizmeni je križni put i moje krštenje. Drugi petak, to je bilo prošlo nedelje, je bilo križni put i crkva, jer me krštenje uvodi u crkvu. Danas će biti križni put i euharistija, onda križni put i ispovjed, križni put i Marija i tako redom. Dakle, ovdje je to jako prihvaćeno, kako i u drugim župama, koliko sam čuo od drugih župnika, isto, iako se možda ove godine malo osjeća da je manje. U korizmi dolazi post i odricanje. Evo, kakav treba biti kršćanski post? Obično ljudi misle da se tu treba trapiti. Ja mislim da se ne treba oko toga previše naprezati, iz čega ću se ja u korizmi odreći. Ma, jedi sve, ali umjereno. Jer, pazite, Bog je stvorio hranu i samo mi kaže moram je umjereno koristiti, jer više od zloupotrebe hrane umire ljudi nego što je poginulo od puške, govorim za Europu i za Sjevernu Ameriku. A južna poluga gladuje. Nedavno je izašla statistika Ujedinjenih nacija da 2 milijarde čovječanstva oskudijevaju, a 1 milijarda od te dvije zbilja gladuje. Ako nas je sad 8 milijardi i to izašlo u siječnju, u ta statistika, godišnje se na ovoj planeti proizvede za 12 milijardi ljudi hrane. E onda onaj višak hrane što je proizveden, znači se baca, da to je tržišni zakon, da se sačuva cijena, a zamislite koliko je. E to ovaj svijet riješiti neće, to možemo samo mi, skromni ljudi, u tom smislu ima riječ post. To jest, odreći se umjereno, ne radi mršavljenja, ne radi linije, nego biti pravedan u tom odricanju. To jest misliti na one koji zbilja nemaju. Ne možemo mi odavno iz Šibenika poslati u Afriku onima, ali ima
imaju određene mogućnosti preko župnih karitasa, biskupijskih karitasa, misijske centrale, kako možemo pomoći onim. Inače, post nema smisla. I sve ono drugo, rekao sam malo, i taj post me morao voditi u spoznaju Isusa Krista, to jest, sam je rekao, što god ste učinili takvom patniku, meni ste učinili. Ili što njemu niste učinili, ni meni niste učinili. To je poruka posta. U proteklih nekoliko godina, baš u vrijeme korizme, pred Šibenskom bolnicom moli se za nerođene, moli se za život, moli se za očuvanje ljudskog života. Koliko je ova molitva dobrodošla u korizmu? Jako je to prihvaćeno, ja odem tamo svaki dan, barem budem kratko, budem podrška vjernicima, laicima, pozivam i druge svećenike, a naravno i pozivam sve vjernike i ljude dobre volje, jer zaista se radi o jednoj strašnoj pošasti, gore od ikakve epidemije. Ako se zna, a sigurno je, da se godišnje na svijetu dogodi oko 100 milijuna upisani abortusa. Gdje su oni drugi abortusi koji nisu nigdje upisani? Spirala, pilula i one privatne klinike i tako dalje, jer bogati čača i matera neće dozvoliti da njihovo dijete bude negdje, curica koja je zatrudnila, da bude negdje upisana. Dakle, to je jedna pošast i mi očekujemo da Bog zaustavi razne opomene. Zašto bi Bog zaustavlja opomene kad mi činimo takve ludosti, stravične, i zato ja vrlo svjesno idem pred bolnicu i vidim vjernike, laike koji tamo dolaze, zaista to čine vrlo svjesno. Preporučam, svaki dan je molitva od ujutru od 8 na večer do 8, nedjeljom u 3 popodne imamo i križni put pred bolnicom. Bog će blagosloviti svakom djedu i baki dolazak tamo da u njihovoj djeci i unucima bude blagoslovljen brak i potomstvo. A skoro čujem da je Šibenik po postotku među prvim gradovima u Hrvatskoj po abortusu. Dakle, mi u Šibeniku smo na poseban način pozvani, dragi vjernici, niste sami, dođite. Ako imate na umu da skoro pred 40 bolnica u Hrvatskoj se moli, a zaboravio sam koliko u Europi i po čitavom svijetu. Dakle, nismo sami. Neće nam niko ništa, dobro, ima oni koji nešto prigovore, to je njihova privatna stvar. Mi ne možemo drugačije to zaustaviti, ali ima i te kako učinka. Toliki koji su krenuli čak abortus, kad je vidjela tamo da neko moli, vratila se kući. Ima, koliko, mi ne znamo točno učinke te molitve, ali sigurno jedno, da ni jedna molitva nije otišla u prazno. Tomislave, hvala na ovom razgovoru, hvala što ste gostovali u vjerskoj emisiji na televiziji Šibenik i za kraj kratka poruka svim gledateljima. Braćo i sestre, ne bojmo se društva s Bogom. Nije nikada bilo popularno biti Kristov učenik. Zašto bi to bilo danas? Oko 70 milijuna do danas, tako kažu ozbiljne statistike, je poginulo muškaraca i žena radi Isusa. Mene i tebe neće niko biti radi Isusa. Ali možemo nešto učiniti. Možemo, evo, odvojiti koji minut vremena i javno posvjedočiti svoju pripadnost Kristu. Ne moramo ići ulicama s transparentima, ali evo, i procesija je znak, i odlazak nedjeljne, ne smeta ništa doći, imamo svi velike crkvene prostore, još se ni u jednoj crkvi nije dogodilo žarište. Dakle, hrabro, dragi vjernici, i na nedjeljnu misu, i na križne puteve, i pred bolnicu, Bog će vam to blagosloviti.